pogodak danas, još jednom provedi kroz taj trenutak, kako si ti to vidio iz vlastite perspektive? Pa dobro, dobio sam loptu, izborio sam se na šut i ušlo je. To se sve dogodi u sekundi, tako da ni ne znam nija točno kako se to sve desi. Nakon ove pobjede, pretpostavljamo, nebo je granica, sljedeća utakmica u Milanu, kako ćete se pripremiti, kako ćete ući u taj dvoboj? Pa ja se nadam, ovo nam može sad samo pomoći za daljnji dio natjecanja, ali mi prvo za vikend imamo Šibenik, pa onda idemo u Milanu. Gabriel, hvala ti, sretno dalje. Frane, fenomenalna utakmica, velika pobjeda protiv Chelsea-a. Od prve minute ste, ja bih rekao, bili bolja momčad na terenu. Kako si ti vidio utakmicu? Prije svega, dobar dan. Da, mislim, hvala vam na izvedbi. Mislim da smo od početka bili stvarno svi ko jedan i mislim da smo davali, da smo se bacali na glavu jedni za druge i stvarno da nas je na kraju nagradilo. Evo, ovo vidjeli ste na kraju ove scene i stvarno mislim da se za ovakve utakmice živi. Kako gledaš na ostatak grupne faze nakon ove velike pobjede? Što vam je sad? Gdje vam je sada granica? Pa ja mislim da nam je samo nebo granica i da možemo stvarno do kraja dogurati, jer ova ekipa je stvarno posebna i imamo kvalitetu, dobro radimo, dobri su nam treneri, dobre uvjete imamo i stvarno mislim da možemo ići do kraja. Frana, još jednom velike čestitke i sretno u nastavku natjecanja. Treneru Senzen, jučer smo najavljivali utakmicu, bili ste puni optimizma, jako pozitivni. Evo, na kraju pokazalo se itekako s nekim razlogom kako ste vi vidjeli ovu utakmicu. Koji je vaš prvi komentar? Pa, stvarno jako dobra utakmica i sa naše i sa njihove strane. Očekivali smo stvarno dobrog protivnika i dobro su nas namučili. Pogotovo jer nismo navikli se braniti, ali jednostavno utakmica je bila takva da su nam uzeli loptu na neki način u pojedinim trenucima utakmice, pogotovo u zadnjih pola sata. Imali smo rezultat i odlučili smo se to sačuvati. Imali smo utakmicu prije 3 dana, čeka nas nova za 4 dana, tako da kad se sve zbroji, svaka čast dečkima. Ovako sa strane čak izgledalo da ste nadigrali Engleze njihovim oružjem, nekako ste ih natrčali, bili čak i jači u duelima, kako to komentirate? Pa, moj dojam je da smo bili otprilike pola-pola, moglo je biti to i bolje sa naše strane. Ono što me veseli, što smo zabili dosta šansi, što recimo u prvenstvu nam se događalo da jednostavno kreiramo puno, a nismo zabili. Danas nam se to nekako vratilo i kad smo se odlijepili na 4-1 je bilo gotovo. Nakon ove pobjede, kako gledate na nastavak natjecanja i što očekujete od preostalih utakmica? Pa koji svaka i danas da je bilo nešto drugo, svaka utakmica je zasebna. Ono što je dobro, što ćemo na neki način znati na koji način igraju protivnici, pa ćemo možda malo se bolje i pripremiti i zanalizirati. Što se tiče dečkiju, probali smo sa ovim sastavom danas, odmjerili smo snage i na kraju je dobro ispalo. Gospodine Senzen, još jednom velike čestitke i vama i vašoj momčadi i sretno u nastavku.